Prije više od godinu dana objavio sam video u kojem sam rekao za gradonačelnika da nije mi žao što krade moje ideje, nego mi je žao što nema svojih ideja oko uskrsnica i božićnica za osobe s invaliditetom. Naime, to je bila izvorno moja ideja koju sam ja preko jednog gradskog vijećnika pokušavao da gradsko vijeće usvoji. Međutim, u prvih nekoliko mjeseci to nisu htjeli, to jest nekoliko sjednica gradskog vijeća to nisu htjeli. No, na kraju su onda to napravili, ali kao na prijedlog gradonačelnika. No, sad se situacija malo promijenila i gradonačelnik je ipak napravio nešto svoje i donio je svoju ideju, a to je da osobama s invaliditetom uskrsnicu šalje poštom, a prethodni put i božićnicu i uskrsnicu je slao na tekuće račune primatelja. Međutim, uz tu uputnicu od 200 kuna stiglo je i pisance gradonačelnika u kojemu on spominje Uskrs, podarivanje, i onda se lijepo potpisao. I to je po meni prikrivena kampanja, jer svi znamo da je za mjesec i pol dana izbori su za gradonačelnika, pa eto, na taj način mora pokazati kako on vodi brigu osobama s invaliditetom, pa im on osobno šalje pisamce i prikriveno se reklamira očekujući njihove glasove. Stvarno jadno i bjedno.